Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Dobrodošli u emisiju Dođi i vidi televizije Slavonije i Baranje. A u njoj govoreći o prvoj crkvi i misijskom djelovanju apostola, govorimo o poticajnom djelovanju Duha Svetoga, nekada, ali i sada. Govorimo o našim strahovima i ciljevima, o obraćenju i vjeri, o živom Isusu. O susretu života, o otkrivanju istine, zanosu i ljubavi, te življenju i prenošenju radosne vijesti. S nama su naši prijatelji iz Duhosa, Marko Šteko, Ivan Đanko i naš pater Arek. Budi s nama i ti, dođi i vidi. Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji, braći i sestre, opet smo zajedno. Danas ćemo završiti, zaokružiti priču dijela apostolskih, dijela onih koji su bili poslani. Dakle, ili, kao što smo rekli na samom početku, samo dijela. Završavamo, ali ne završavamo naše emisije, opet ćemo nastaviti. Uglavnom, rekli smo za 3 misijska putovanja Svetog Pavla, koja se protežu kroz sredinu dijela apostolskih, pa završavaju tamo oko 21. poglavlja. Danas ja bih ovako malo usporedio 4. misijsko Pavlovo putovanje, kada je krenuo prema Rimu, kada je krenuo prema sužanjstvu, kada je krenuo zapravo u zatvor. Iako je dobio poticaj da ne ide tamo, ali opet u svojoj nekoj toj duhovnoj misli, zamisli, u svom srcu odlučio da će poslušati opet glas Duha Svetoga. Braći i sestre, sad ćemo učiti znak Svetoga križa. Zazovimo Božju prisutnost među nama i dozvolimo Bogu da On progovori u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Oče, koji nadahnjuješ ljudi različitih vremena i pokoljenja, molimo te, zapali nas snagom svoje milosti. Dotakni sve one koji još više žele biti s tobom kroz Božju riječ, kroz osluškivanje. Daj da naš svaki ud tebi služi. Neka to ne bude naš govor, nego tvoj govor preko nas. Zapali nas uzajemnom ljubavlju, milošću tvoga duha. Braće i sestre, nitko od nas nije bolji, nitko od nas nije gori, nego svi smo braće i sestre u Isusu Kristu. I zato, Oče, nek se proslavi tvoje sveto ime po Isusu Kristu u silu Duha Svetoga, koji živiš i kraljuješ, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Amen. Dragi Marko, dragi Ivane, opet smo zajedno. Rekoh na samom početku da završavamo govor o Svetom Pavlu, osobito o dijelima apostolskim. No, ne možemo to tretirati sada, evo, nešto smo završili, neku cijelinu, pa više nećemo se na to vraćati. Ne. Ista situacija. Mi smo završili govor o Ivanovom evanđelju, ali negdje taj govor stalno se proteže. Stalno je prisutan Isus, Ivanova evanđelja, ili kako bi egzegeti rekli, Ivanovski Isus. Ali o tome nećemo ovako govoriti, nego ista situacija događa se u dijelima apostolskim. Duh Sveti je dalje prisutan. Misijska putovanja nisu završila zajedno sa Pavlovim putovanjima. Jest, on je završio svoju misiju, no danas misionari idu po cijelome svijetu, kao što misionari iz Družbe Duha Svetoga, čiji sam ja član, idemo po cijelome svijetu navješćivati radosnu vijest. Dakle, Duh Sveti i dalje nas nuka, vas nuka, vi koji niste svećenici, redovnici, dakle, i vas poziva na jednu posebnu misiju navješćivanja radosne vijesti, bilo putem naših susreta u Duhosu, u zajednici Svete obitelji, utorkom i četvrtkom, ali isto tako i u ovom studiju, evo s našim braćom i sestrama koji, vjerujem, okupljaju se, onda kasnije svjedoče, šalju mailove, čak i u zadnje vrijeme zovu mene na mobitel. Znate zašto? Zašto? Zato što žele molitvu. To su isto svjedočanstva, ali isto tako ljudi žele molitvu. Braće i sestre, ja bih htio s ovoga mjesta vama reći da evo Ivan, Marko i svi članovi naše zajednice i zajednice Družbe Duha Svetoga obećavamo vama da ćemo moliti na vaše nakane. I drago mi je što imate toliko, ja bih rekao, neke hrabrosti, ali isto tako ljubavi i prepoznate i evo onako javite se, zamolite. Onda baš se osjećam poput jedne Veronike ili osjećam se poput jednog Šimuna Cirenca koji može svakome jednostavno evo malo i pomoći kroz ovu molitvu, našu siromašnu molitvu. Mi nismo neka grupa avangardna ili ne znam neka elita
kao što jednom Ivan rekao, mi smo grupa grešnika i to je istina. Braće i sestre, evo, ajmo mi na posao. Pogledajmo 21. poglavlje. Onako, ja bih rekao da Sveti Pavao, iako otišao 3 puta i tako je označeno u Svetom pismu, u Novom Zavjetu, 3 puta je otišao na misijsko putovanje, on zapravo ide 4. put, ide u Rim preko Jeruzalema. I događa se nešto nevjerojatno. Dakle, on dolazi nakon 3. misijskog putovanja, dolazi u kuću Filipa, evanđelista. Dakle, Filipa onoga koji je izabran između onih 7 da bude đakon, da bude poslužitelj i kako smo rekli, da bude prezbiter. Dakle, taj Filip imao 4 kćeri koje su bile, kao što piše evanđelje, odnosno djela apostolska, djevice i one su imale dar proroštva. A zašto je to važno? Zato što vidimo kako Duh Sveti podiže molitelje i proroke. Ne samo među onima koji su onako na prvim mjestima negdje, kao što je Sveti Pavao, Filip, kao što je Sveti Petar, na primjer, ili ostali apostoli, nego zapravo i laike, ajmo tako reći. Laike jedne tamo neke curice koje su nadahnute Duhom Svetim i prorokuju. One proriču to što im Bog dozvoljava govoriti. Osim toga, na to mjesto u kuću Filipovu dolazi jedan prorok, Agab. Dakle, prorok koji nikad nije prije bio, nismo ni čuli za njega, nije bio poznat, ali opet Bog ga je poslao da zaustavi Pavla da ne ide u Jeruzalem. Zapravo, on nije njemu rekao, čuj, reci njemu da Pavao tamo ne ide. Nego Agap je uzeo pojas svetog Pavla, svezao si ruke i noge, tako zavezan je rekao, čuj, onaj čiji vlasnik je onog pojasa, onaj ako ode u Jeruzalem, tamo će biti tako svezan. Onda Sveti Pavao na to sve reagira, jer i prije imao tu jednu ovakvu situaciju sa Duhom Svetim u 4. retku 21. poglavlja, ali kaže on ovako, što plačete i parate mi srce? Spreman sam ne samo biti svezan, nego i umrijeti u Jeruzalem za ime Gospodina Isusa Krista. Evo, dragi moji, ta teza koju sad želim istaknuti jest potpuna preobrazba svetoga Pavla. Mi kažemo 25.1. zapravo sjećamo se obraćenja, imamo blagdan svetog Pavla, apostola. Mi kažemo da se sveti Pavao obratio. Pa na jednu ruku jest, obratio se, ali on nije prestao vjerovati u Boga Oca, u Jahvu koji je Gospod. On je zapravo povjerovao u Isusa Krista. I u djelima apostolskim na 3 mjesta, dakle to je 9. poglavlje, 22. poglavlje i 26. poglavlje, imamo 3 opisa Pavlova obraćenja. Ljudi, ja mislim da niti u evanđelju, niti negdje kod svetog Ivana zapravo pojam ljubavi više puta nastupa, ali da se ponavlja jedan te isti tekst u takvom nekakvom periodu, intervalu, zapravo to se ne događa kao što se događa sa obraćanjem svetog Pavla. On je zapravo osjetio tu veliku ljubav, prisutnost Duha Svetoga, upoznao je živog Isusa, krstio se i tako jednostavno zakoračio evangelizirati narode. Prvo počeo je od Židova, a onda je nastavio kod pogana, jer je spoznao da je evanđelje nije samo za Židove, nego treba proširiti po cijelome svijetu. I fenomenalno, zato što sveti Pavao stalno je u kontaktu sa Duhom Svetim. Braći i sestre, neka to bude nama poticaj, jer i mi smo primili darove Duha Svetoga, dar Duha Svetoga po krštenju. Duh Sveti po sakramentu potvrde je s nama. Inače, kad zazoveš Duha Svetoga, on je s tobom, jer si čovjek, Božja slika, Božja prilika. Dakle, imaš pravo primiti Duha Svetoga. I fenomenalna komunikacija koja se može i tebi dogoditi ukoliko ti njega zazivaš. A Bog danas govori po laicima također. On govori po ljudima koji su se okupljali na molitvu, koji su išli zajedno sa svetim Pavlom. Jednostavno, Bog govori. Da, Bog je dragi odvijek govorio, samo možda, ne znam kako je bilo prošla vremena, ovo naše vrijeme mi se čini da smo mi prestali vjerovati u Duha Svetoga. Možda ga i ne poznamo, niti razmišljamo puno o njemu, niti kako on djeluje, tko je on. Teško nam je zamisliti, pošto smo jako materijalni, da je Bog duh. Jel? Da neki duh može biti Bog. I onda mi jednostavno ne vjerujemo u taj duhovan svijet i mi onda ili idemo neke krajnosti, pa od
nečega pravimo apstraktno, ali evo, to je normalno da Duh Sveti govori, on govori oduvijek, govori kroz ljude, mi smo duhovna bića. To je možda danas jednom katoliku, općenito vjerniku treba reći da si duhovno biće, da si ne samo tijelo nego i duh. Ja mislim zato je potrebno to obraćenje o kojem govorimo. Mi svi vjerujemo i Pavao je vjerovao. Ali zapravo Pavao nije upoznao živog Isusa. Kad ga je upoznao na svom putu, kada ga je svjetlost, vi braćo i sestre ne vidite, ali ovdje imamo u studiju velike reflektore ko za piliće. Dakle, uglavnom, ali mi nismo pilići. Dakle, kad ta svjetlost Isusa Krista ušla u njegov život, kada ta svjetlost je zapravo raspršila mrak koji ima u svom srcu, onda im postao divan evangelizator, velikan u toj evangelizaciji, u navještaju Božje riječi. Zato smatram da svatko od nas koji je rođen ponovno iz vode i Duha Svetoga, kako bi rekao Isus u Ivanovom evanđelju, pozvan je evangelizirati. No, ali ako nema tog osobnog susreta sa Duhom, ako više, jasno, to je lakše dodirnuti ono što je materijalno, a nema tog susreta s Gospodinom, živim Gospodinom, onda teško da bude navjestitelj, teško da posvjedoči, teško da dadne svoj život kao što danas daju živote oni tamo mučenici u Siriji, u Nigeriji. Dakle, teško će dati život. Mi ćemo se bojati stalno. Ako bih smijaš nešto reći, proteže se kroz Bibliju i kroz naše duhovne govore vjera. Vjera, ti moraš vjerovati ili samo vjeruj Isusa Krista i to bit će spašen. Sveti Jakov dobro kaže da i đavli vjeruju. Vjera sama nije dovoljna ako ti ne znaš u koga vjeruješ. U što ti to vjeruješ? Jel? Dakle, ja vjerujem, ok. Mislim da je danas problem što mi nemamo znanja, ali ne govorim jasno o onome znanju koje nadima, da budemo teolozi pa da jedan drugog uopće ne razumijemo, priču nekim teološkim govorom. Dakle, govorom, ajmo reći, koja neka elita samo nekad priča da bi sebe istakla. Ne, nego jednostavno znati u šta mi to vjerujemo. Znati svoga Boga, znati tradiciju, znati crkvu, poznavati Boga koji djeluje u crkvi, da bi mi mogli vjerovati. Ja ću to dati jedan primjer iz obitelji. Vi možete pogledati u svojoj obitelji, da budem tako slobodan, nas dvojica u svojoj, svaki brat i sestra koji nas gledaju u svojoj obitelji, kada se obiteljima priča o vjeri, kada se priča o Bogu, mi odrastamo bez znanja o vjeri. Mi se prekrstimo, prekrižimo, ali mi ne znamo ništa. Primijetio sam kod nas mladih koji smo doživjeli jedno obraćanje da jednostavno nemamo čvrstog temelja. Jer ja ne znam zaista, otkrivam šta vjerujem. Ja vjerujem u Isusa, ali ja ga otkrivam. Ja nemam čvrsti temelj. Ovdje je zanimljivo da su ove što ste rekli 4 čeri kod Filipa djevice od malena rasle sa tim ocem. Jer on je dobio zadatak njima prenijeti vjeru. Mi roditelji danas sutra imamo zadatak prenijeti svoju vjeru. Nije to bez veze, prenijeti svoju vjeru. Zašto? Zato što mi je Bog dao taj autoritet, jednostavno tako nauči, da tako kažem, da ga upoznam i razumam, da moja vjera bude čvrsta, da točno znam u koga vjerujem i zašto vjerujem. Jel? Točno, to je istina. Kad se okupe ojaci, stričevi i tako dalje, onda svakakvi su razgovori i o nogometu i o rukometu, koji postotak je alkohola, u rakiji, u pivu i tako dalje i tako dalje. Dakle, ali niko ne govori o tome što je vjera. Niko, zapravo ne onako sa strane što je vjera, nego mi ne govorimo o biblijskim tekstovima. Kako bi bilo divno da, ne znam, dođeš kod tete na imendan tamo ili rođendan i onda svi, čuj, Isus je to i to rekao. Jel vi u to vjerujete? Kako raste vjera u tvom životu? Ja mislim da naši odnosi, međuljudski odnosi bi su se totalno promijenili. Ja nema šanse da prestanem primjerice navijati za Dinamo, jer cijela moja obitelj već generacijama navija za Dinamo i mi znamo sve o Dinamu. To je tako čvrsto, glavu na panj za Dinamo. To je grijeh otići za Hajduk primjerice, navijati za neke primjerice. Onda ja ću za Hajduk. Razumijete? Tako to je ono, ti sve znaš, ti si ušao duboko u to, znaš povijest toga kluba. Točno. A vjera? Da, to je tako smiješno. Ne, to kad odeš u crkvu... Ne diraj to. U crkvi. Vjerujemo. Odi u crkvi. Idi kod časne, idi tamo kod patera onog. Ja mislim da je to zapravo stvar prenošenja fascinacije i tek preko toga onda čovjek može zapravo i tražiti i htjeti tu vjeru. Jer ako je tata sinu prenio, recimo ti si spomenuo nogomet, znači tu fascinaciju za nogometom, onda će njega to zanimati. A taj zanos, ako meni neko prenese vjeru kao nešto dosadno, kao nešto monotono, kao nešto usput,
Normalno se meni to neće dati, ja neću imati zanos. Ja znam iz svog iskustva kad sam ja doživio to obraćenje, kad sam ja vidio koliko je tu bogatstvo, koliko je to ljepota i koliko to uopće nije imalo dosadno. Prva stvar koju sam pitao svoje, zašto vi meni to niste nikad govorili? Zašto vi meni nikad niste pričali o ovome šta ima u Bibliji, o svecima, o svemu tome? Zašto mi niste pričali o tome? Dobro, neke stvari možda i oni nisu znali, nisu oni primili od svojih. Onda neki kažu, pa dobro, sine, bio je komunizam naš, nije si baš smjelo govoriti tako vamo tamo. Ok, ima toga. Ali mislim da prije svega treba zapravo prenijeti tu fascinaciju, da je to zapravo, koliko to zapravo divno, koliko to lijepo, koliko je to nije ni malo dosadno. A tek onda zapravo dolazi onda i to na druge, prelazi na druge. Da. Pogledajte vi ovo. Kad bismo proslijedili to samo 21. poglavlje, čitamo da Pavao na više mjesta je otišao u neke kuće. Jel to vama nešto govori? Meni to jako govori da svaki laik je pozvan evangelizirati i svjedočiti. To zapravo, to je taj okvir o čemu govorimo. Gdje god Sveti Pavao je otišao, vjerujem da u toj kući se navijestio živi Isus Krist. Tako i kod Filipa, tako i kod onog drugoga, kod jednog Mansona na Cipru, kada, evo, Pavao je došao, on ih je primio. Dakle, to što je Isus rekao, odite u kuće, navješćujte radosnu vijest, to se zapravo događa. Mi na neki način, braćo i sestre, ulazimo u vaše domove preko one televizije, ali ono što smo tu i malo pričali i prije, želja nam je onako fizički ući u vaše kuće, u smislu doći navijestiti radosnu vijest u svakoj kući. To radi svaki svećenik kada dolazi na blagoslov kuća. To nekako i mi pokušavamo kad idemo ponekad i kod nekoga, onda baš naša glavna tema, to ja mislim uvijek je Isus Krist. Još nije se nikada dogodilo da nešto smo drugo tamo dodirivali. Imamo jedan predivan primjer prije nego što su otišli kod Filipa. Evanđelista kaže, to je mene tako dotaklo, da su u pratnji sa ženama i djecom izvan grada svi otišli na obalu, klekli na koljena i pomolili se. O toj vjeri pričamo. Dakle, to je nešto što danas fali. I žene, djeca, muževi, svi, to nije neka glupost, neka gluma, to nije neka predstava, otišli na obalu tamo van grada, molili Boga, izazivali njegovo ime. Točno. Zato Papa Ivan Pavao II govori da je obitelj Bog. Da. Zato što je ta njegova slika. Da. To se odvija unutar obitelji, zato to može se ta ljubav posvjedočiti. Osim toga, htio bih naglasiti da i Pavao imao to znanje. On je čuo u svojoj obitelji o Bogu. On je išao u školu kod Gamaljela. Tada, kad je neko bio u školi kod Gamaljela, kao danas negdje na Oxfordu ili u Cambridgeu, znate, bilo je više onih učitelja koji su predavali pisma. Jer vjera bez znanja je isto na jedan način, ne ide to. Uvijek vjera i znanje moraju ići zajedno. Nijedno ni drugo ne smije nadmašiti. Jasno, mi dajemo prednost vjeri, od toga ćemo poći poput onog svetog Anselma iz Canterbury koji jednostavno kaže fides quaerens intellectum, dakle vjera traži razumijevanje. I onda na temelju toga nekako pokušavamo kroz vjeru i kroz znanje doći do osobnog iskustva. I ja bih jako vama želio, Ivana, ti živiš u braku, da vaša obitelj bude baš takva. Evo, nama koji ovako možda smo sami, ali imamo svoje obitelji, ja imam roditelje, imam brata. Dakle, ja isto bih sebi to želio da svaki put kad dođem kod brata, kad dođem kod mame, kod tate, da mi zapravo govorimo jezikom evanđelja. Ali ne samo da se pokažemo. Ne. Jer ono što ti imaš iz srca, to imaš na usnama, znaš, na jeziku, ajmo tako reći. Dakle, to izlazi iz tebe. Ako nemaš, onda nemaš ništa. Ono što ti kažeš da su klekli na obalu i molili su. To me je podsjetilo, na jednom drugom mjestu piše da Sveti Petar uvijek sa sobom je vozio ili išao je zajedno sa sobom svoju ženu. Dakle, ta evangelizacija... Šta će jadan? On je križ. To ja ne znam, Ivane. Uglavnom, ta je žena bila tu prisutna. Zašto? Zato što, vjerujem, i ona je molila za Svetog Petra. I ona je na jedan način postala svjedokinja toga što je govorio Sveti Petar. Nije Petar mogao lagati. Čujte, volite muževi, neka vole svoje žene.
njegova žena stoji sa strane i kaže, a daj ti. Sa masnicom. Da, tako da to je razlika. Tu gdje je taj jedan integritet, taj idealizam, ta milost dolazi od Boga. Dakle, Bog zapravo se spušta svaki put u svaku obitelj. Zašto ponekad ima tih, ajmo tako reći, poderanih obitelji, prekinutih ljubavi? A zato što premalo, braćo i sestre, molimo, premalo zazivamo Božju prisutnost, premalo čitamo Božju riječ. Braćo i sestre, Biblija ima tu veliku snagu egzorcizma, da svaki zao duh koji napada svaku obitelj zapravo mora otići, jer tu gdje se govori o Bogu, tu gdje se zaziva Božje ime, nema mjesta za drugoga Boga. Ima jedna optička vježba, nije vježba, nego onako primjer jedan. Čaša, ako nije napunjena do kraja, onda uvijek ima mjesta za nešto drugo. Tako i s čovjekom. Ako čovjek je duhovno biće i taj duh najbolje, to je super idealizam, dakle, idealno, ako je ispunjen Duhom Svetim, onda, evo, to je zapravo sveti život. Ako bar ovoliko ostane, zao duh samo čeka, želi nadopuniti tu čašu, a onda dolazi do jednog... Što se tiče ovih obitelji što ste rekli, danas je možda najveći udar na obitelji, jel? I to kad se obitelj razori, razara se cijela crkva i sve potiče iz obitelji, sve kreće iz obitelji. Što vidimo u obitelji? Kako se obitelji spajaju? Kako obitelji nastaju? Iz jedne puke tradicije jednog neznanja. Podrazumijeva se, pod navodnike, da ja se oženim ako neću svećenike. Podrazumijeva se. To ti je život, tako kažu. To je život. Znači, rodiš se, imaš posao, oženiš se. Ne. I to je opet to neznanje. To nije tako. To nema onda smisla. To zaista nema smisla ako ja nešto radim ne znajući zašto radim. Zašto mi ulazimo u brak? Govorim striktno kao vjernici, kao katolici, kao kršćani. Zašto? Jer Bog želi da mi dade poslanje u braku. Ja nisam u braku da imam ugodu. Sad ću ja ugoditi se i muškarci, imam ženu koja kuha, sve je super, fino. Ne. Ja imam poslanje. I tek kad to shvatim, onda dođe to molitva. Zašto moliti? Jer imamo poslanje. Čuj, i dužni smo molitve. Nismo više svoji, Kristovi smo. Ne pripadam sebi. Nisam sebe otkupio, netko me otkupio. Nečiji sam rob nečije ljubavi. Isusa Krista. Imam poslanje. Opet, možda Marko nešto izgleda da hoćeš nešto kazati. Znate što, dok mi to tako govorimo, ono što kažeš bez znanja, ako nećemo imati znanja, onda mi ćemo raditi po običaju. Pazite što se događa. Ako ja gledam svoje roditelje, vidim da oni idu samo jednom na svetu misu i to tamo, ajmo tako reći, blagosloviti jelo, dakle jaja, šunku i tako dalje, to nije ni misa, dakle da se razumijemo, da sam ja ovako malo slikovito pretjerao. Ali ako oni tada samo idu, onda ja bez znanja, bez držanja do te kateheze, do vjeronauka, do nagovora svećenika, dakle do homilija, do propovjedi, onda ja ću zapravo ispunjavati ono što sam vidio u svojoj obitelji. Zapravo ja ću napraviti ono što radi moja kuma, moj kum, ja ću napraviti što moja baka je radila, moj djed i tako dalje. Dakle, to će biti stalno običaj. I niko neće pitati, a zašto mi to tako radimo? Nego, pa tako. A onda se čudimo da ljudi odlaze. Ljudi odlaze zbog neznanja. Zato, braćo i sestre, pozvani smo doći u jednu školu, školu Gamalijela, ne znam koja god bi to bila škola, evo, doći i iskoristiti to znanje. Čitajmo duhovno štivo, čitajmo Sveto pismo, slušajmo, toliko ima emisija i na katoličkom radiju i na našim televizijama, lokalnim televizijama, ali knjiga, brate i sestro, vjeruj mi, puno će ti pomoći. Mi svim mladima, studentima recite da dođu svakog utorka, imaju dakle, vjeronauk. Dakle, to je izvor znanja. Ima onda i na YouTube-u, to isto se može pregledati, dakle na kanalu Duhos. Ima snimaka naših molitava od utorka i četvrtka. Dakle, isto četvrtkom ima jedna vrsta vjeronauka koja se povezuje sa kerigmom, dakle navještanjem Božje riječi. Ima tu dosta molitava. Dakle, braćo i sestre, da to iskoristimo. Mi to ne radimo radi toga da, ne znam, sebe sad prikažemo, evo Marko ima novu frizuru i gel ima i tako dalje. Ne samo zbog toga, nego radi Isusa. Mi želimo biti spremni darovati svoj život poput svetog Pavla, koji je spreman za sve. Spreman na sve. Ne znam, možda još samo otvorit ćemo
danas nismo ni pročitali, ali nema veze. To ovako danas ćemo malo drugačije napraviti, iako je to zadnja emisija o dijelima apostolskim. Dakle, 21. poglavlje, molim vas lijepo, otvorite. 21. poglavlje i molim vas 4. redak, braći i sestre, vi ako imate Sveto pismo, isto tako pogledajte. Kaže da pronađo smo učenike i ostado smo ondje 7 dana. Oni po duhu nagovarahu Pavla da ne ulazi u Jeruzalem. Dakle, Duh Sveti njih je potaknuo da kažu Pavlu nemoj ići u Jeruzalem. A onda čitali smo u 10. retku, onda 11. redak pa nadalje, da Agap kaže onoga koji će svezati, zapravo onaj koji koristi taj pojas, onoga će isto tako svezati, vlasnika, dakle Svetog Pavla. I što Sveti Pavao radi? Sveti Pavao opet je ponukan od Duha Svetoga, kaže ne, ja idem. Ili razumijete ovo? Kao da je sukob, da Duh Sveti sam protiv sebe ide, jel? A no nije tako. Da, izgleda. Izgleda da Duh Sveti djeluje protiv sebe, a nije tako. Ja ću pokušati onako kratkim crtama to rastumačiti. Zašto je to tako? Pretpostavljam da se radi o tome da Bog uvijek daje čovjeku slobodnu volju. Jedne potiče da kaže ovako, reci Svetom Pavlu, da ostane. Onda Agap isto tako to kaže, ali opet Duh Sveti nuka Svetog Pavla i onda kasnije kad bismo pročitali, čuj, dobro si ispao, jako si bio u tamnici. Opet Duh Sveti ne vadi Svetog Pavla iz tamnice, to je isto važno za primijetiti. Ali nastavi tako djelovanje i dalje. Nastavi, ne boj se. Dakle, vidimo taj neki sukob. O čemu se radi? Radi se o tome da Sveti Pavao je slobodan čovjek. I on može poslušati ili one ljude, ili poslušati unutarnji glas Duha Svetoga koji mu govori, idi. Sada, kod Boga je samo jedan put. Mi imamo više mogućnosti, metoda doći do nečega. Dakle, Bog želi dobro, njegov put je uvijek dobar, ali uvijek ostavlja čovjeku na raspolaganje način na koji će on nešto učiniti. On ne suprotstavlja se čovjekovoj volji. Nikako. Tako i Sveti Josip, kada je odlučivao treba ići onim putem ili ovim putem sa Marijom i sa Isusom u Egipat, tako i sada Sveti Pavao. On je mogao, ne, gotovo je. Moja misija je završila, ja sam 3 puta tamo negdje bio, dosta mi je toga, ne idem. Poslušat ću, ne želim biti svezan. Ne, Sveti Pavao u svojoj odlučnosti, slobodnoj voli veli idem. Imam jedno svjedočanstvo, kratko, prije nego što sam ušao u brak, razmišljao sam da idem za svećenika. Ona klasika kad se ljudi obrate, muški si bio svećenike. I to je jedna normalna čežnja za svećeništvo. Što se dogodilo? Ja sam imao puno straha u svome srcu. Ovdje prepoznajem Duha Svetoga koji to čini možda i kod Svetog Pavla, iako on je zaista bio slobodan u Gospodinu, ali to sam primijetio kod hrpe ljudi. Dakle, ti imaš strah, ne želi se s njim suočiti. Mi se svi sa svojim strahovima ne želimo suočiti. Ne želimo, bježimo, ne damo Gospodin da uđe u njih. Što Gospodin radi? On prodre u njih kroz pitanje drugoga čovjeka. Bio sam na Podbrdu u Križevcu, na Križevcu molio dragoga Boga, slavio ga, kad jedna žena priđe mi, koju nikad nisam vidio, nije iz naše bila hodočasničke grupe, i ja sam imao neki nagovor i ona kaže meni priđe, čujte, ja bih vama nešto rekla, jeste li vi razmišljali da budete svećenik? I ja sam se, meni neko kao da je opalio jedan duhovan šamar, ja sam se okrenio prema njoj i rekao, gospođo, ali znate, ja krenio se pravdati, ona kaže plašnim glasom, slušajte, ja nikad nikom nisam ovako prišla. Ja se strašno stidim prići ljudima. Ja sam morala ovo izgovoriti, okrenula se, otišla. Ona nije znala što se u mome srcu događalo. No, Bog je preko tog načina mene suočio sa svim mojim strahovima, s onim što nisam htio pričati sa Isusom. Nisam mu htio reći čeg se bojim, koje su moje čežnje, zašto mislim svećenstvo, zašto brak. A Gospodin je rekao, čuj, volim te ludo, sad te želim suočiti sa tim. Ajde, on je mene tako prodrmao da sam počeo, pater, plakati, vikati, govoriti u svome srcu, ma Isuse, progovori mi, dajem ti sad taj strah, predajem ti to i to. Nakon nekog vremena, vrlo brzo, u moj život je ušla moja supruga, Dajana. Ne znam kako, zašto, došla je, prepoznam sam, to je taj put. Da, Bog nikada ne sputava čovjeka, samo ono što si rekao, mi se bojimo. Onda ne želimo dopustiti Gospodin da on djeluje u nama. A onda kočimo
sve naše aktivnosti. Ne želimo više ni tražiti posao, ne želimo više niti ženiti nekoga, niti, kako za žene se kaže, no? Kako se zove? Muškarci žene, a... Žene muškarce. Ajme. A žene se udaju. Aj, vidiš, ne koristim tu riječ, pa zaboravim. Dakle, i onda dolazi do jedne zbrke, do jedne frke i onda jednostavno, ljudi se boje, iako si to lijepo rekao na svom primjeru, da se boje dopusti Gospodin, da on prodrma taj strah. U svakom slučaju, da li ti bi otišao u svećenike, da li ono što jesi sada, vjeruj mi Ivane, ti bi bio sretan. Da. Sretan, zato što kod Boga samo postoji to jedno, taj poziv života u Bogu. Jer biti svećenik, to je samo sredstvo. Biti u braku, to je samo sredstvo, to nije cilj sam po sebi. Nego biti u Bogu. Baš sam sad nadahnut za još nešto svjedočiti, ali nekaj brat naš kaže da zaista ne budem, ne pretjeram. Ne, je, stvarno, evo, a svi se mi tako često nakon obraćanja pitamo šta je Božja volja, čak i oko sitnica, mislim, stvarno. I jedno tako baš stoji, sam Pavao kaže zapravo, točno je rekao, u ovome se nalazi Božja volja, vaše posvećenje. U biti to je bit svega posvećenja. Onda sad ono što je tebi, što ti Gospodin stavlja u srcu, kao što je Pavlo stavio u srce, prije će tebi progovoriti nego nekom drugom, što tebe najviše raduje, to zapravo je taj put posvećenja i to je to. Zahvalan sam što ste ovo rekli, jer mislim da to pati mnoge ljude. Evo, zaista Bog vas blagoslovio, sigurno Duha Svetoga. Reći ću jednu stvar, evo, posvjedočit ću opet, mislim da će biti na korist naše braći i sestrama koji gledaju. Dakle, kad sam imao tu dvojbu, da li svećeništvo, da li brak, onda plakao sam, Bože, ne mogu više shvatiti šta hoćeš od mene. A došla mi je glas u srce, na misao, onako. I ta mi misao rekla, čuj, ja ne želim da ti budeš ni ucviljeni svećenik, niti ucviljeni muž. Moja volja je da ti budeš radostan, jer si moje dijete. To je prvo tvoje poslanje da budeš sretan. Tek kad spoznaš da si sretan što si moj, tada ćeš spoznati svoj put. I ovo ste jako lijepo rekli, jer mnogi misle Bog me kaznio sa ovim, promašio sam. Ovo danas treba propovijati u današnje vrijeme, Bog je sa tobom. Ako si čista srca, ako želiš čista srce, ako pratiš Gospodina u sakramentima, on je uvijek sa tobom. Uvijek, dan i noć. Ne možeš pogriješiti. Točno. I s time ćemo završiti. Braćo i sestre, pozivam vas i na kraju ove naše emisije na molitvu, na to predanje srca. Molim Gospodina za svakoga sada u ovom trenutku da svatko od nas shvati i prihvati čežnju za Gospodinom. Brate i sestro, ko što čezneš za nekim stvarima, ovozemaljskim stvarima, za pobjedom tvoje najbolje momčadi, za zdravljem, za to da tvoja djeca uspiju, da pronađeš posao, da tu istu čežnju sada primjeniš na Gospodina. Da osjetiš potrebu, ja trebam tebe, Bože, trebam tebe u moj život. Tek onda ćeš shvatiti tu pripadnost Bogu, taj poziv, potpuni poziv u Gospodinu kojim te On obdario, nadario, kojim te nagradio, jer najveća je nagrada to da ti živiš u Bogu. Zato, Duše Sveti, predajem ti ovog trenutka, moju braću i sestre koji gledaju ovu emisiju, koji su možda ponekad razočarani svojim životom, svojim neuspjesima, svojom bolešću, prikovani za krevet. Gospodine, ti nisi njih napustio. Molim da sada osjete u svom srcu, unutrašnjosti svoje osobe, taj tvoj Božji poriv, oganj, kojim je gorio onaj grm koji je sreo Mojsije, koji je gorio, a koji nije izgorio. Da ta ista čežnja bude u njihovim srcima, da osjete tvoju prisutnost, Gospodine. Pohodi svaku obitelj, pohodi svakog muškarca i svaku ženu, svako dijete, svakog mladog čovjeka, Gospodine, da se potpuno otvori i primi milost na milost. Da primi tebe, Gospodine, jedinog spasitelja koji živiš i kraljuješ, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Braćo i sestre, mi se vama stavljamo na raspolaganje. Što god treba, jasno imate svoje župnike, imate svoje župe, ali ako vi mislite da možemo vam nekako pomoći, slobodno se obratite. Sigurno će u režiji staviti sada moj mail. Možete se slobodno obratiti. Mnogi su se javili. Ono što smo mogli zajedno, ono što sam ja mogao sam, odgovoriti, pomoći, uvijek ćemo biti na raspolaganju. Jer osjećamo ovo kao našu misiju koju volimo, koju smo zavoljeli zajedno s vama i vas preko
ovih ekrana, televizije, ovih kamera, ovih kakvih aparatura, kabelova. Evo, želimo reći da vas volimo i da niste sami na ovom svijetu. Gospodin vas ljubi i treba vas. Zato primite Božji blagoslov. Neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Sve najbolje.